Evo, pozdravljamo našeg večerašnjeg gosta, ovogodišnjeg Dugaresa Festa, našeg Tomu koji nas je oduševio svojom pozitivom i opuštenošću i nagradio jako lijepim nastupom. Pa evo, sad malo par riječi zapravo o tome kakav dojam je on stekao Dugaresa Festu. Prije svega pozdrav svima, hvala na pozivu. Dojam je iznad očekivanja zapravo. Ja sam kod dijete nekako nastupio na brojnim festivalima ovog tipa, ali nisu bili ovako organizirani slede kranima i nismo mi u to vrijeme pjevali kao što su danas natjecatelji pjevali. Zaista svaka čast i pohvala svima u organizaciji. Bilo je lijepo doći i nadam se da će biti prilike vidjeti se opet. Hvala ti, Toma. Evo, ovo je čisto sve na volonterskoj bazi. To je grupa mladih ljudi koji to provode i na kraju krajeva ja vjerujem da to se osjeti ta energija. Pa evo, Toma, reci nam malo više o sebi. Što radiš, čime se baviš? Znamo da si na 100 strana i da si na radiju i da si u šovovima i posvuda. Pa malo reci ono... Čemo dug razgovor. Što ti je obilježilo ovu godinu? Evo? Ovu godinu? Pa definitivno tvoje lice zvuči poznato šovu. To je nekako i krenulo tamo negdje u drugom mjesecu, trećem mjesecu koji je već bio. Ali, gle, Toma je na sve strane. Toma je na radiju, Toma je na televiziji, Toma ovako nastupa, svira, prezentira svoju glazbu, piše glazbu. I zapravo sam onak jedan svestrani lik i zapravo bih to nekako sa svoje pozicije sugerirao svima koji su na početku nekako nekog glazbenog možda puta, jer kroz meni, kroz televizijsko iskustvo, kroz radijsko, zapravo ono što ja u glazbi želim raste, dopridonosi, učim se, napredujem i zapravo moram reći da sva ta polja se nekako spajaju i dopridonose jedno drugom. Tako da Toma, od kako je krenuo biti svestrani glazbenik, će nastaviti tako biti svestrani glazbenik. Ime Toma se sad već sve češće i češće čuje, posvuda, bilo na radiju, bilo na televiziji. Pa evo, spomenuo si, tvoje lice zvuči poznato, reci koja ti je najdraža transformacija ove godine? Evo? A znaš, teško je izabrati najdražu jer kao onda gledam sa svoje strane koliko mi truda i vremena ulažemo u svaku tu transformaciju. Pa s te neke strane bi morao ono klišejski reći da mi je svaka draga, ali dvije ću istaknuti, to su Toma Zdravković i Vice Vukov koje su mi nekako posebno pri srcu, čak iz razloga što kao ja tu glazbu inače ne izvodim, inače možda čak ni ne slušam u nekoj mjeri, ali sam uspio doći do ljudi s emocijom kroz tu glazbu i onda mi je valjda to puno draže za danas se toga prisjetiti, da s nekim drugim tipom glazbe sam uspio opet napraviti neki uspjeh u tom kontekstu. Da, kad sam to napravio sa Imagine Dragonsima i pobjedio, nije mi bilo toliko wow, jer u neku ruku se i očekuje od mene da to odradim dobro jer je to moj džir glazbe. Ali evo, te dvije uloge definitivno nekako nosim kao najdraže do sada. Ok, i tu si izašao zapravo iz svoje komfort zone i zapravo htjela bi da malo kažeš i budućim natjecateljima i ovogodišnjim kako tako neko natjecanje tebi služi, znači taj sami izlazak iz komfort zone, kako potiče tvoj rast i šta bi ti preporučio zapravo tim mladim ljudima koji dolaze možda na tvoje mjesto? Pa gle, definitivno ovakvi festivali prije svega su velika odskočna daska, ne govorim sad čak nekako u nekom medijskom vidu da ćete to pogurati pred ljude i ne znam ja što, nego stati na ovu pozornicu i učit se kako se riješiti treme, učit se, to jest shvatiti koji su tvoji plusevi, koji minusi u talentu, u sposobnostima i mogućnostima. I onda kroz brojne ove festivale zapravo shvatiš kakav ti kao glazbenik jednog dana možeš biti, što ljudima možeš dati. I zato mislim da ove stvari koje često ljudi izbjegavaju i ne žele nastupati na festivalima, smatram greškom jer meni su ovi festivali dali puno toga i meni su ovi festivali neki početak kojeg se ja danas sjetim i kojeg cijenim jer zbog njih danas znam neke stvari u svom životu, posložio sam si nekako svoj put. S druge strane, sve prilike u životu koje se dogode, pa evo tebi, ovo ti nije struka, ali će ti sigurno, odnosno već ti daje neki benefit i vjerojatno ćeš izvući toga neka nova iskustva, poznanstva, buduće možda potencijalne suradnje. Svako iskustvo je dobro iskustvo jer ti donosi nešto novo, jer ti daje znanja, umijeća i mogućnosti koje do sad možda nisi imao, a s tehnički. Meni je kroz tvoje lice zvuči poznato, prije svega ljudi koji sam upoznao, suradnici, to je opet moja struka, dakle, ekipa koja se bavi i kostimografijom i šminkom i scenografijom i pjevanjem i plesom i glumom, su ljudi s kojima ću ja vjerojatno jednog dana raditi, a danas sam od njih naučio neke nove skills, neke nove vještine. I to nosim dalje i isto tako rad na radiju, meni osobno kao takav daje puno toga jer medijski nastup, istup, pristup, govor s ljudima i slično. Svako iskustvo je benefit za nešto i ne treba odbijati iskustva koja ti mogu nešto dati. Makar ne budeš proglašen kao
pobjednik ne odneseš doma neki trofej, neku nagradu, ideš doma sa iskustvom, sa novim nastupom, sa novim, kako bi rekao, sa novim shvaćanjem što nisi dobro napravio, što si super napravio, na čemu treba poraditi. Tako da bi ja rekao, stvarno pohvala za svoju ekipu. Fantastično pjevaju, stvarno jesu, i stvarno treba imati hrabrost stati pred ljude i odraditi to što su oni odradili. Tako je. I evo još jedno zadnje pitanje. Ove godine si osvojio nagradu zapravo na Zagrebačkom festivalu. Otkud inspiracija za stvaranje glazbe? S ovim sam pogodila. Da, zato što je to... Evo, na primjer, sad se nama dogodilo. U pauzi smo Jan, gitarist Jakovljev i ja, napisali demo info za novu stvar. Slučajno, dakle, u Zapozori kod vas na festivalu. Inspiracija dođe nekad, neplanski. Mi smo nedavno bili u studiju s ciljem da napišemo pjesmu, nismo ništa napisali. A gle, vidiš nekog, ajmo reći te neke strane, ja većinom imam te neke negativnije tekstove, tužnije priče i slično. Vidiš da se neko tvoj blizak možda malo zavadi u ljubavi, da neko nema baš najbolji odnos s nekim. U filmu vidiš neku dobru scenu, quote, slika na Instagramu, na TikToku video, sve to inspirira, ali stvar da ja danas mogu od toga napisati pjesmu. Ja prije 5, 6, 7, 8 godina ništa nisam mogao snimati. Ali sam sjedio i pisao i pjevao sam tuđe pjesme do trenutka kad sam shvatio da su moje dobre pjesme. Znači da mogu s njima nešto napraviti. I to je opet to, znat što da, što ne, što može, što ne možeš. U trenutku kad tvoje ne mogu, pređe u mogu, tad ideš full van s tim. I zapravo ono, inspiracija je svugdje oko nas i trebaju kao tako i uzimati, prigrliti i raditi nje. Okay. Toma, puno ti hvala na predivnom nastupu, na ovim inspirativnim riječima. Je baš sam onaj coach, motivacijski. I evo, hvala ti na samom dolasku. Hvala vam. Eto, to je to.